Get yourself a Loot Crate! Seriously, you already missed out on this one. LootCrate.com. Epic wins every month. I pozdrav svima ljudi, evo nas sve na kanalu PC Tech. Danas radimo room tour, jer je dosta vas to tražilo. Postavio sam pitanje na streamu od bojičnih streamera, rekli ste da želite room tour, pa ulazimo u moju sobu. Ok, dakle ovdje je moj kompjuter. Ugašam se da se bolje vidi. Tako da, ovdje imamo tipkovnicu. Ovo je Red Dragon Mechanical Keyboard, kao što možete vidjeti ona ima dosta nekih funkcija, tako da na primjer možete mijenjati boju ako držite FN i idete na gornju ili donju strelicu, kao što možete vidjeti. Ima dosta modova, ali ja obično držim na zelenoj boji, to jest ovisi na boji na kojoj je i miš. Ovo je MS Shooter Gaming Mouse, dakle njega imam jedno 3-4 godine, a ovu tipkovnicu nemam niti godinu dana. Ok, ovdje imamo moj kompjuter, dakle ovo je jedan kompjuter koji sam ja sam sastavljao, dakle ima Intel i5 2500, 4 jezgre, 280 ja mislim, 6 GB RAM, grafička GT 32 GB i ovdje su jedne E-Blue slušalice Cobra, ne znam da ovdje možete vidjeti znak, ne vidi se od mikrofona. Ok, evo možete vidjeti to je na drugoj strani. Tako da, eto, to. Imamo MS zvučnike, kao što možete vidjeti ovdje. I ovdje je jedan monitor. 1300, rezolucija 1340, da vam pogledam specifikacije, nisam nije sam skram koje specifikacije imam. Ok, nije 280, nego je 330, kao što možete vidjeti, i 5, 6 GB RAM-a i grafička je 2 GB, tako da to je uglavnom to. Sve što sam da pokazao, dakle imam jednu posebnu stvar ovdje koju sam stavio nedavno oko stola. Ne znam jel možete vidjeti, ovdje ispod imam jedna rakija za svjećice i ovdje jedan MS joystick. Dakle, kao što možete vidjeti, ovo crno ovdje, ako to pritisnem upale svjećice koje sam skroz ovako zalijepio oko stola, ali ovdje je malo otpalo što nema veze. Dakle, pogledajte ovo. Spremni? Kao što vidite, upale se svjećice oko stola. To je jedna vrlo dobra stvar. Tako da ljudi, to je bilo to za video, ako ste želite like, subscribe, a mi se vidimo nakon sljedećih videa. Pozdrav!